Ljudi su naša najveća snaga. Naši ljudi su vrijedni. Naši ljudi su brižni i uvijek su tu za vas. Brinu se da domaće dođe na vaš stol, da čaša uvijek bude puna, da svaki dan bude poseban. Mi znamo da samo brinući jedni o drugima možemo biti odgovorni i danas i sutra. I zato hvala na povjerenju i ostanite doma. Fortenova grupa.